Knežev dvor je od svog nastanka bio najvažnija javna zgrada u Dubrovniku i središte političke moći Dubrovačke republike. Na mjestu Kneževa dvora postojala je još u 8. stoljeću srednjovjekovna utvrda, u statutu iz 1272. spominjena kao Castellum, kaštel, a jačanjem republike i izgradnjom dijela zidina prema luci i moru pokazala se potreba za gradnjom skladnije i reprezentativnije građevine za sjedište ondašnje vlasti. Danas je Knežev dvor jedan od najznačajnijih spomenika kulture najviše kategorije, uvršten u UNESCO-v registar svjetske baštine, zajedno s cjelokupnom povijesnom gradskom jezgrom. U njegovim je prostorima od 1950. godine smješten kulturno-povijesni muzej. Knežev dvor je palača u Dubrovniku sagrađena kao sjedište vlade i stan kneza, najviše političke funkcije u Dubrovačkoj republici. Prvi spomen zgrade na prostoru današnjeg Kneževog dvora iz 13. stoljeća kad se spominje utvrda. Tijekom 14. stoljeća utvrda se po uzoru na rimsku i venecijansku tradiciju postupno pretvarala u palaču. Jačanjem republike i izgradnjom dijela zidina prema luci i moru pokazala se potreba za gradnjom skladnije i reprezentativnije građevine za sjedište ondašnje vlasti. 1435. godine u oružarnici se dogodila eksplozija baruta uslijed koje je Knežev dvor teško oštećen. Nakon toga pristupilo se obnovi koja je trajala do 1463. Izgrađena je velebna građevina na 2 kata s ugaonim kulama i trijemom na glavnom pročelju, te atrijem u unutrašnjosti. U vrijeme Dubrovačke republike knez se birao na mandat od mjesec dana i za to vrijeme bio je na čelu malog vijeća. U Kneževom dvoru knez je imao svoj ured i stan u kojem je boravio tijekom mandata odvojen od svoje obitelji. Za to vrijeme nije smio napuštati dvor osim u slučaju državničkih i protokolarnih razloga. U zgradu dvora ulazilo se slobodno i atrij je imao funkciju gotovo javnog trga. Tu su se susretali suci i prijestupnici, predstavnici vlasti i običan svijet. Na galeriju prvog kata vodi glavno barokno stubište, takozvana Scala Principale ili Maggiore, uz koju su se uspinjali svi knezovi i brojni počasni gosti. U prostoru Kneževa dvora nalaze se dvorane velikog i malog vijeća, državne kancelarije, sudnica, zatvor, oružarnica i barutana. U vijećnicu se ulazilo kroz vrata s natpisom Obliti privatorum publica curate, što u prijevodu znači zaboravite privatno i brinite za javno. To upozorenje imalo je posebno značenje jer je u vijećnici zasjedalo veliko vijeće koje je donosilo zakone, rješavalo državno-pravna pitanja, biralo magistrate i službenike. Načelno su imali svu vlast u gradu i republici. Knez je uz mnoge druge državne poslove uz poseban ceremonijal svaku večer primao ključeve gradskih vrata i čuvao ih do jutra kad ih je predavao da bi se gradska vrata otvorila. Nosiljke sa stilskim karakteristikama rokokoa i klasicizma datiraju iz 18. stoljeća. Grbovi na njihovim stražnjim stranama svjedoče pripadnost različitim vlastelinskim rodovima, Sarakama, Đurđevićima, Getaldićima, Zamanjama, Gučetićima. Stilski namještaj izložen u ambijentalnim prostorima na prvom katu vremenski ograničen na posljednja razdoblja Dubrovačke republike, 17. i 18. stoljeće, i velikim je dijelom proizvod južno-talijanskih i venecijanskih radionica. Pokazuje odmjeren i istančan ukus koji je njegovao i shvaćao ljepotu u njezinoj otmjenoj životnoj raskoši. U glazbenoj dvorani nalazi se između ostalog i glasovir napravljen u Beču 1780. godine u radionici Antona Valtera, istaknutoga graditelja ove vrste glazbala koji je izradio sličan instrument i za samog Mozarta. U prizemlju atrija nalazili su se zatvori i tamnice. Zatvorenici su se uzdržavali vlastitim sredstvima ili uz pomoć bližnjih, pa se i njihova životna razina razlikovala. Najsiromašnijima je država osiguravala skromnu potporu i skrbila o zdravlju. Osim muzeja, ljepota i raskoš prostora i samog atrija dvora odlikuje se iznimnom akustikom, pa se u njemu danas održavaju koncerti najvećih svjetskih umjetnika i tada Knežev dvor postaje najljepša pozornica na svijetu.
Miho Pracat je bio pomorac, brodograditelj, bankar i dobrotvor. Otkupljivao je kršćane koje su Turci odvodili u ropstvo i puštao ih na slobodu, a cijelo bogatstvo je ostavio u dobrotvorne svrhe. Dubrovčani su mu 1633. godine podigli spomenik u Kneževom dvoru i tako je postao prvi i jedini pučanin kojemu je u Dubrovačkoj Republici podignut spomenik.